za ruku je vodio unuka Marka, baš kao što je njega majka za ruku vodila svake nedjelje u crkvu. Želio mu je ispričati priču o čovjeku koji mu je spasio život, o Fradiljaku. Marku naviru duboka sjećanja. Bože moj, preko 50 godina nisam tu bio. Ovako da bi nogu u nju kročio. Mislima sam zlim, svaki dan u nju zalazio. Ovo je priča jednog fratra koji je srcem volio i voli široki vrijeg. Priča Frante Marića, ali evo kako Fregablo već reče, i široki vrijeg voli Frantu. U ovom romanu Frante je ispričao život širokobriješnog čovjeka koji se od kolijevke do groba najčešće suočavao sa surovošću životnih neprilika, ali uvijek s pogledom na hram na gori, na baziliku koja u ime svoga puka trajno uzdiže kamene ruke prema Bogu i Gospi. Taj život bio je i ostao duboko prožet životom jednog posebnog fratra, učitelja i istinskog prijatelja, koji je sebe ugradio u kamenu lađu na brijegu, ali i u srca naroda ovoga kraja, a zvao se Fradidak Buntić. Fradidak, širokobriješka bazilika i narod, to troje bilo je i ostalo jedno. Promatrajući baziliku, Didakov učenik Flamarijan Zubac vizionarske još 1924. godine zapisao, citiram, Didak je umro, crkva stoji, stajat će kroz stoljeća, možda i hiljade godina, nije na njoj ostavio svoje ime urezano, ali na cijeloj zgradi ostavio otisak svoje ličnosti. Premda nije dogradio cijele crkve, ipak je i na ovom dogotovljenom dijelu slika dosta jasna, ako je i ne potpuna. Crkva će nositi uvijek na sebi spomen Fradidakove ljubavi i požrtvovnosti prema kući Gospodnjoj, njegove energije i velike dušnosti, spomen cijele njegove velike ličnosti. Završen citat. Budući da se u Frantinom romanu gotovo na svakoj stranici govori o toj neraskidivoj povezanosti Didaka, bazilike i naroda, nema potrebe pričati sada o pojedinostima iz samog romana, jer ćete vi to, dragi prijatelji, činiti i to tako da roman nećete pustiti iz ruku kad ga počnete čitati i plaću li ili ne plaću Jeleni, ne znam, ali i vi ćete koju suzu pustiti, to vam garantiram. Već želim ispred vas staviti još nekoliko slika koje govore o toj povezanosti. Puno je toga Fradidak mogao trpjeti, ali nikako nerazvijeni i širokobriješni kraj za čahurenu Hercegovinu, za ostalu gimnaziju, malu, tjesnu crkvicu, pored skromnog samostana, nepismeni i neuki hercegovački puk, umiranje djece zbog gladi, niti podnositi nepravdu, dolazila ona bilo s koje strane. Didak je znao da i u zemlji Hercegovoj postoje klice, ali su bile prikrivene, skamenjene. Prije svega tuđinski vladari, ali i mnogi drugi uzroci sprječavali su da te klice niknu, da isklijaju. Tako da se činilo da osim zime u Hercegovini nema drugih vremenskih razdoblja. Didak je međutim znao i vjerovao da je i ovdje u krševitom i šljutom kraju, a ponajprije u širokobriješkom, moguće proljeće. Zbog toga je sve poduzimao da se klice probude, da isklijaju, da pustinja doživi transformaciju, da procvate i da se oplodi.
svu svoju energiju ulagao je u to da ohrabri i uvjeri narod tvrdeći: nema plodnije i od Boga blagoslovljenije zemlje, jako je malo ima kao što je Hercegovina. Samo neka nije gladna ni žedna, s njom se ni misir takmiti ne može. Poslušajmo svjedočanstvo čovjeka koji nije iz ovog kraja, a koji je 1914. došao iz Sarajeva na Široki da se osvjedoči u ono o čemu je slušao od Idakovom velikom pothvatu sa seljačkim školama. Nakon posjeta Širokom Brijegu, Ivo Dobrižanski se pun dojmova vratio u Sarajevo i objavio knjigu pod naslovom Seljačke škole Hrvatske narodne zajednice za Bosnu i Hercegovinu, najbolji način za suzbijanje analfabetizma. U uvodu te knjige zapisao je sljedeće retke, citiram: kada proljetos doznak da u jednom skromnom zatišju hercegovačkom, naime na Širokom Brijegu, jedan vrli muž, otac Dida Guntić, sa organiziranim seljačkim školama, hiljade ljudi za kratko vrijeme privodi iz neznanja, knjizi i peru, jedva dočeka 24. svibanj, dan zakazanog javnog velikog ispita ove nove vrsti škola narodnih, da i sam vidim ono što mi se pokazivanje očevidaca gotovo nevjerojatno i bajnovito pričinješe. Ispit analfabeta na Širokom Brijegu bio je za mene najradosniji dan u životu. Ako se čovjek danas zanosi napretkom tehnike i znanosti, koja nam na oči izvodi ono što su prije stotine godina učenjaci prokazivali, onda se Hrvat mora obradovati da je u svom kraju naišao na novi način brzog širenja pismenosti, koji svojom dinamikom i svojim kolosalnim uspjehom isto tako zadivljuje kao moderna tehnika letećih strojeva. Te svaki Hrvat, vidjevši čuda čednog narodnog pedagoga i onih pčelica narodnih učitelja, mora da povjeruje u mogućnost da za 4 godine bude cijeli hrvatski narod priveden knjizi. Završen citat. Što je Fradidak značio za širokobriješki kraj i u kakvom su odnosu živali Fradidak i Široki, daje nam naslutiti dr. Fra Gracijan Raspudić, citiram: Široki Brijeg ima časno mjesto u hrvatskoj povijesti. Tu će ostati sa sjajnim titulom Sveučilište hrvatstva, kako je opravdano nazvan. Svoje značenje Široki Brijeg duguje, tako se meni čini, uglavnom Fradidaku i 27-orici fratara, što su ih poubijale partizanske zločinačke bande pod konac Drugog svjetskog rata. Poubijale su ih na pravdi Boga, nevine i izmržnje na hrvatstvo. Poklani, spaljeni, poubijani fratri svojom smrću su osigurali za dugo vremena veličinu Širokom Brijegu, a Fradidak joj je udario temelje svojim životom. Bez Fradidaka i njegova rada na Širokom Brijegu, posebno bez njegove bazilike, to bi mjesto imalo samo lokalno hercegovačko značenje. John Ruskin dobro kaže da je mletačka arhitektura skamenjena muzika. Ako igdje hercegovački kamen govori muzikom, onda je to u Širokobriješkoj bazilici. Te tvrde stijene sviraju himnu žuljevitih ruku, gladnih želudaca i duboke vjere u čovjeka i Boga. To je najpitomiji napjev u hrapavim sazvučima hercegovačke bure, krša i škrtosti tla. Gradnjom crkve Fradidak je omogućio Širokom Brijegu da postane ono što je i danas i što će biti sutra. Mislim da i ova perspektiva dosta dobro odražava Fradidakovu veličinu. Fradidak je služio Širokom Brijegu, a Široki Brijeg danas služi nama da bolje upoznamo Fradidaka Buntića. Završen citat. Iako je bio prorok, a možda baš zato, Fradidak nije uvijek bio shvaćen. Na tu činjenicu naićete i kad budete čitali Fra Antin roman. No danas se sve više budi svijest o njegovoj veličini, o važnosti proučavanja njegovih dijela koja inspiriraju i za današnje vrijeme, a posebno o važnosti ugledanja mladih naraštaja u njegov karizmatični lik koji oduševljava i motivira za vlastiti rast i angažman oko dobroga i lijepoga. I ovaj roman je veliki doprinos tome. Široki nije dopuštao da Didak padne u zaborav, pa je 1938. dao prenijeti njegovo tijelo iz četničkog groblja u baziliku, a u novije vrijeme je postavio spomenik ispred gimnazije i bazilike. Postoje naznake da će se u Didakovu rodnom kraju nešto promijeniti, jer je načelnik najavio postavljanje spomenika i imenovanje trga u četniku Didaku u spomen. Postavljanjem Didaka ispred sebe u obliku spomenika, manifestacije Didakovi dani ili pisane riječi poput ovog romana Plaču li jeleni, mi nismo samo skinuli prašinu s prošlosti i probudili sjećanje tog velikana, nego pred sobom imamo jasniju budućnost.
smjer u kojem danas kao pojedinci i kao narod želimo ići. Hvala Franti Mariću što nam je podario sjajan roman o Didaku i Širokom Brijegu. Hvala Širokom što je večeras pokazao da nije zaboravio svoga velikana pradedaka. Gore, nikakva kontakta sa svojom kućom više nemaju. Nema ni mama, ni tata, ni djed, nitko živ. I taj moment, taj doslovce jednog potpunog rastanka sa onim svojim najintimijim, najdražim, tu je Ante zaista u romanu prekrasno dobro naglasio opisujući ove detalje u romanu. Anti, od srca zahvaljujem i neću biti na odmet, da ti kažem, slobodan ti budi, opet piši, ja ću davati. Hvala lijepa sve. Okolo su stajale žene u crnim haljinama, tužne kao tužne ptice. Zuba ne obiljuju. Čekaju da muški završe svoje razgovore, popiju svoje piće i popuše duvan. I onda će one pred njima kućama. Valja će užino spremat. Sa ženama je i šinjima. Ja tu rič nikako naučit moja šime. Misliš, ono što su nam delili žito? Ja ne vjerujem. A bez toga svi bi već pocrkali. Vele da je zato najzaslužniji pradjedak. I tamo među carstvo. To je Stipan. Tako mu je ime. Hrvat je on, Ličan, u carskoj službi. Priziva se Sarkovićem. On ti je nama ovdje u Ercegovini namjesto cara. Šta on caru kaže, car tako i uči. Kako on njemu rekne, car misli da je tako. Dobro ti to, mare, sve znaš. A moja šina, nauči me, pradedak, pisat i čitam. Sad po cijelom selu pišem i čitam pisam. Čitam ona što i nudice s fronte stignu. A pišem i ona što i nuni na vrtu šalju. A vojnici sve znaju. Oni su ga najviše ispominjali. Najprije sam ja mislila da je to kogod naš. Kad ono posle vidim, to je i carski Stipan Sarkovićić. Mogu ti reći da ti o njemu sve ovisi. Ovisi moja mare, o dragom Bog. Je. Pa da okom već o njemu, ali do njemu nam daleko. Ako nam sad Sarkovićić ne pomogne, brže ćemo mi pri Božje lice. Nego Šime, javi li se tvoj Marko? Nije se javlja moj Marko, sunce materi. Nadamo da je u Brodskom stupniku, da je hodit i bogati ljudi, da mu je lipo.
znadem da mi nije oprostio. A ni ja sebi. Šime, Šim, i đava ti jezik pogani, Bože mi moj oprosti. Pa nisam ti lao mi izle. Ovaj igrokaz i ovaj film i ovaj ambijent su jedan doista originalan način predstavljanja koji ljudima nije dosadan, koji neće zloupotrijebiti ljudsko poštovanje prema svom fratru i njegovom dijelu. I čestitam Matici Hrvatskoj ogranku Široki Brijeg na ovoj izvanrednoj organizaciji, županiji i gradu, čije predstavnike ovdje pozdravljam s posebnom zahvalnošću. Frante je počeo svoj roman od kraja. Taj kraj ste vidjeli ovdje na početku, u ovom filmu. Ilustraciju njegove najveće drame vidjeli ste u razgovoru ove četiri žene. Taj mali dječak, Marko Soldo, Čeligaja, čim je zašao kamioni su bili puni djece, čim je tu prašinu prošao ovdje u klancu, on se zakleo da nikad neće oprostiti, zamislite te drame, nikad neće oprostiti. Ocu ništa nije govorio jer Frantina priča u drugom planu prati ratno stanje. Vamo, jes glad, jes to, ali ljudi su na frontu, očevi su na frontu, majke i didovi se nose sa, i starija djeca nose se sa problemom jeli, koji se Hrvatima, a i malo kome, nije događao još od srednjovjekovnih biblijskih vremena. On je odlučio mrziti odluku svoga djeda i njegovog najdražeg bića i Fradidaka Bunića, njegovog najdražeg fratra, da ga baš oni utovare u taj kamion i zanavije ga kazne i protjeraju iz njegovog Čeligaja. Naslovnicu knjige vidite, tu je Jelen progonjen. Nekoga pokušava uloviti ili čovjek ili druga životinja da se prehrani i to je snažna simbolika koja prati bit ovoga romana. Mali Marko odlazi i kroz njegovo putovanje i te druge djece Frante polako reda povijesne činjenice, prizore, ko je gdje dočekao, šta su jeli, koji im je nudio, gdje su vlakovi stajali, koji je tamo dočekao, Sarajevo i tako dalje, Posavina. Ja vam neću prepričavati roman, predamo mi ta moja recenzija, dio nje vam je na koricama, ali mi je ovaj način na koji je počela ova prekrasna večer nekim obrnutim redom okrenula u najmjeri da vam približim tu emociju. Ta emocija je u knjizi onoliko koliko je sad u ovoj dvorani, vi najbolje znate koliko je kod vas sad emocija. Tamo dolazi u tu Slavoniju do jednog povijesnog, jedne simbioze povijesne koja je evo do dana današnjeg opstala. Zašto su hercegovački baš Hrvati i slavonski Hrvati i drugima svaka čast, sve u najboljem redu, ali to je jedna posebna veza koja je evo prije ravno stoljeća zakovana sa 17.000 tih malih, gladnih dječačića i djevojčica odlazeći tamo prehraniti se. Okrenuo je Frante ovu priču u polazište koje mi do sad nismo imali. Franjevačka zajednica zabilježila je svaki detalj Fradidakove povijesti. Jednako revnosno
bilježile su njegovu i redovničku povijest Franjevaca u Hercegovini tajne službe. Nije Fradidak baš dobro stajao sa dvorom u Beogradu, a samim tim je bio zanimljiv i on i njegova suvraća na tom planu, Kraljevom dvoru. O tome sve znate. Ali mi nikad nismo imali štivo koje govori iznutra. Kako su ta djeca doživjela svoj spas? Ova knjiga aludira na mogućnost da su oni to doživljavali kao svoj definitivni kraj i definitivnu propast. Ok, jeli su, okupali su ih, obukli su im čiste haljine, vidjeli su tamo rosna polja, kiša pada, ima hrane, rijeke teku, svejedno su ta djeca bila nesretna i stvarni lik Marko Soldo i njegov prijatelj mali Ivan Musa, s kojim se on stalno držao za ruke cijelo to vrijeme, dok jedan je otišao u Drenovce, a drugi u Brodski Stupnik, oni su se držali kao nekakva simbolika tog zajedništva koje će njima pomoći da oni ostanu. Ovo govori zato što se Hrvati više ne drže za ruke. I zato što se Hrvati sa susreću u Njemačkoj, Slavonije i Hercegovine. Toga smo svjesni. 17.000 djece, 17.000 je mogući ovakvih romana. Samo im treba ovako prići. Marko će i kad oženi Mariju, jednu prekrasnu djevojku, i kad dobije svoju djecu, i kad dobije unučiće, upravo sa ovakvim, ona, Zeljko, nisam znao ti dobro glumiš, upravo će u ovakvom duševnom stanju, upravo će sa ovakvom svješću pokazati da je Hercegovac prosječan, više se to odnosi na zapadnu Hercegovinu nego na njezine druge dijelove, ima takav prkos da je to gore od kamena. Pa moraš jednom čovječe oprostiti, ne, on do 1971. godine kad je došao ovdje, opet u nevakad slučajno, to ta godina, to je povijesna godina, to se dogodilo. Ali po Belaju, i to je bila naopaka godina, opet, s neke druge strane, sve se to iz romana dade ovaj. On nikad nije oprostio, niti je kad rekao kako mu je ime, pitao ga frater, učitelj, neki tamo čato u nekoj općinskoj službi, kako ti ime, on kaže, zovem se nikako. On je cijelo vrijeme to pisao sa velikim slovom, ja sam nikako, niko i ništa. Oženio je on Mariju, satrao se sa dobrim Georgom, podunavskim Njemcem i njegovom ženom, kod koji je bio, satrao se da izvuče kola i konje iz blata, samo da jednom uđe u tu kuću, eto, Bog je htio da oni dobiju potomstvo i tako dalje i tako dalje, pošto onda hoće to biti film, nema smisla to prepričavati. Ali je ovo i jedna vrsta pouke, da mi nismo taj naš prkos dovoljno predstavili, osim u određenim povijesnim okolnostima kad nam je gusto. Evo sad, tad kad je to bilo, evo kad su zaustavljali ti tenkovi, evo kad ljudi nisu odavali škripare, evo kad sad ne pristaju na ovo ili na ono, to je sve prkos opravdan, ali on, i on ima kontinuitet zato što je Belaja u kontinuitetu. A mi nikad nismo stigli kao narod sustavno raditi na oplemenjivanju tog prkosa. Englezima recimo taj prkos puno pomogao u životu i u stvaranju svojih država. Srbima da ne govorim. Oni kad zijane, oni imaju prkos, mi smo dobili. I dalje vjeruju da su dobili. Nije to tema, ali tema je da mi u svjetovnoj književnosti nemamo dovoljno ovih priča. Anita je posle ovoga, Martinac, napisala jako dobar roman. Ona je imala jedan ženski lik koji je stvaran također. Ovo napominjem, nema potrebe za fikcijama.
ni u Gavrana koji je napisao prvi roman takve naravi, nema potrebe za fikcijama, ima 17.000 činjenica. Svi ti ljudi danas imaju nekog tamo. Pa kad ja god se nekim sa Širokog Brijega odem tamo, poznaje se ovaj Penava, onaj Krajević, onaj, čekaj, imali Slavonce ovdje. Ovaj. Viš, pa nisu mi Slavonci. Pa nisam blesan, mislim, niko se ne preziva bez ičano, svi su ono, svi su negdje odavde. Dakle, Bog negdje daje, a negdje uzima. Odavde je Fradidak uz Božiju pomoć odveo djecu, a ne znam kako bi se našao formulaciju, da to nije bilo tako, ne bi Slavonija bila onako bogata. I prije Slavonija imala zemlju, ali u našeg poštenog Slavonca krmetnjak je bio i pod prozorom od spavaće sobe, a Hercegovacka je došao tamo, zna se gdje je krmetnjak, zna se gdje je šiša na trava, zna se u ostalom sve to dobro znate. Od Gandija koji je dobrovoljno štrajkao glađu da smiri neke strasti koje se tamo događale, par tisuća godina prije od Mojsija, kojom je legenda morala otvoriti, ovaj, vjerujem ja u stare zavite i starije zavite od toga, ali mislim, malo je nezgodno dići šta pa otvoriti more, mislim, to je malo bolje. To je za literaturu dobro. Do Didaka Buntića nije se dogodio nikad jedan takav čin. Taj se čin nije dogodio da željeznice Kraljevine Jugoslavije, da narod u Slavoniji, drugi dijelovi crkve, drugi dijelovi vjerskih zajednica u Bosni i Hercegovini, uopće raširene ruku i stradoši to ne doživljavaju, čak ni frati. Čak ni svi frati. Čak ni cijeli narod. A za djecu, kao Marko, već smo rekli, koji to doživljavaju kao svoju nesreću. U takvim uvjetima, provesti tu diplomatsku igru s generalima, sad je ova glumica to lijepo rekla, citirala to iz romana, jesu on naš, jesu on iz Like, ali mislim, on ne služi Hrvatsku narodu, on služi kruni, a kruna nije Hrvatska. Ovaj. U to vrijeme, s takvim šarmom, s takvom upornošću, napraviti taj nezabilježen u povijesti čin, to se može dogoditi samo Hrvatima da ne ode dalje od lokalne zajednice. Svi u Gradnićima znaju sve onaj o Fradidaku Buntiću. Ajmo sutra otići u Tuzlu, u Živinice. Postavi pitanje ko je bio Fradida Žup, ovaj, Buntić, znači župnik i dvije časne sestre, ako ih još tamo ima. Znači, mi ne znamo cijent našu muku. Zato Marko, kad se popne tamo na Dilj goru, koja je možda 500 metara, jedno rosno, fino, brdo, šumovito, koja se uzdiže nad Brodskim stupnikom, gdje je on u svoje samoće išao, ovaj, susretao Jelena, uvijek se ta Jelen pojavi, što uopće ne mora biti fikcija, tamo možete sresti Jelena bilo gdje, gdje god ima vode i kuruzište, ima Jelena. Ovaj. I on se pitao, plaću li Jeleni, zato što je kao dijete gledajući ovaj prizor na naslovnici, da mora Jelena Bunt kada ga liko ugonjaju, plaće li on nikako, kako proživljava svoju sudbinu. Marko nikad nije zaplakao, proživio je svoju sudbinu, ali mi 100 godina nakon toga još uvijek nismo Fradidaka izbacili kao nacionalni projekt. Ajde sad da ja pitam vas i sebe, ko bi od nas doveo u sumnju da Blaženi Alojzije Stepinac nije imao pravo. Svi 100% smatramo da je imao pravo. A evo papa nam pregovara s četnicima o tome je li ovaj, on bio blaženi ili nije. Evo sad šutimo kao da je Jugoslavija, a ja rekao nešto strašno. Nisam rekao ništa strašno, mislim, odlaze deklarirani četnici u Vatikan, tamo isto ima tajnik, zaprimi Kosovo gospoda iz Beograda, mi smo došli reći da je ovaj Alojzije Stepinac bio Srbin i da je hodio s Pavelićem za onaj i gotovo ne može biti svetic. Ne znam ja šta će biti, ali je
situacija sad takva da nije sigurno da će Alojzije Stepinac Blaženi biti svetac, ali tamo u njegovom kraju onaj, on je svetac. Bio je prije ovoga i bit će zauvijek. Hoće li biti ovaj, na razini cijele katoličke crkve, ja to ne znam. Ali znam da Didak Buntić za ovo stoljeće nije makao dalje od Franjevačkog nastojanja u Zagrebu, zato što tamo Franjevac i Hercegovački imaju svoju kuću. Nikada nijedan filmski radnik nije došao po tu priču. Zanimljivo mi je ovo Gavranovo interesiranje, nije isto kad se Miro Gavran i Dragan Marjanović zna što zanimaju, to što se ja zanimam, to ostaje na lokalnoj razini, to kad se Gavran zanima može se igrati vrlo lako u Varšavu, u nacionalnom kazalištu ili u Pragu gdje on ima vlastito kazalište koje se po njemu zove. A jedan nacionalni projekt o Didaku i pričanje cijele te priče o Hrvatima u zadnjih 100 godina vrlo je moguće kroz jedan normalan filmski scenarij koji se, evo, odavde za početnika scenarista može izvući. Kako sam ja mljeo nešto posve drugo u odnosu na ono što sam mislio reći, a na isto mi ga dođe, ljudi onako ne znaju što sam ja mislio reći, pa misle baš sam ovo htio reći, a sad i ja vidim da sam baš ovo htio reći. Hvala vam na ovoj prekrasnoj pozornosti.